voditi pregovore u onom smjeru koji bi zadovoljio sve strane, prije svega građane ove zemlje i prije svega radno sposobno stanovništvo da se zaustavi ovakav odljev, jer opet ćemo podsjetiti da smo mi jedna zemlja na jednom od najviših mjesta po ugovorima na određeno, znači po nesigurnim uvjetima rada i naravno tu su problemi dostojanstvenih plaća, uopće plaća s kojima se može dostojanstveno živjeti i uvjeta rada koji su takvi da nam mlado radno sposobno stanovništvo hrpnice odlazi na bolje, u bolje situacije i u druge zemlje. Svakako, dakle, zakon o radu je jedna tema kojom ćemo se aktivno baviti i prije nego što dođe u samu zakonsku proceduru. Nadamo se da to neće završiti kao ovaj set zakona za socijalnu reformu koju imamo sutra na javnoj raspravi, protiv koje smo se digli i struka, i akademska zajednica, i korisnici, no vlada, nažalost, nije uvažila apsolutno niti jedan argument sa te tri strane.